Dobrodošli na kanal Kvantnium. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Mnogi ljudi vjeruju da smo mi fizičko tijelo i da umiremo sa tim tijelom. Ali neznanje je identificirati se sa tijelom. To je kao kuća u kojoj živimo. Mi smo stanovnici forme, ušli smo u njega da doživimo slavu stvaranja i da nađemo ispunjenje. Stalno se vraćamo u formu jer još nismo iskusili puni potencijal za ispunjenje. Većina ljudi ne shvaća da tijelo od krvi i mesa ima potencijal da evoluira u dva druga tijela. Uz pomoć našega tijela možemo formirati tijelo zlatne svjetlosti i tijelo dijamantske svjetlosti. Sa fizičkim tijelom možemo iskusiti vidljivi univerzum, a sa druga dva suptilna tijela možemo iskusiti suptilni i kauzalni univerzum. Kada smo došli u fizičko tijelo kao duše, došli smo sa nivoa iznad kauzalnog nivoa. Duša je prošla kroz kauzalne i suptilne ravni, a zatim ušla u fizičku ravan. Naša formacija unutar ljudskog oblika prošla je kroz sve ove faze. Vedski spisi kažu da je rijetka prilika da duša ima ljudsko tijelo. Ono je sredstvo za postizanje svakog zemaljskog i nadprirodnog dostignuća i ispunjenja. Ni u jednom drugom tijelu nije moguće apsorbirati znanje kako bi se došlo do istine i pravilnom upotrebom forme stvorilo zlatno i dijamantsko tijelo, barem jedno od ta dva. Sa zlatnim tijelom lakše je formirati dijamantsko tijelo. Ali bez tijela od krvi i mesa ne možemo izgraditi druga tijela. Fizičko tijelo je sirovina, baš kao što je mlijeko osnova za puter. Kada se puter sakupi iz mlijeka i formira u kuglu, lopta pluta u mlijeku, više se ne povezuje sa njom. Na isti način naše tijelo se može transformirati kroz poseban proces joge i razviti tijelo iz zlatne svjetlosti iznutra. Duša tada pliva sa zlatnim tijelom unutar tijela od krvi i mesa. Jogijski proces koji proizvodi zlatno tijelo dovodi do sjedinjenja vatre ćelija sa vatrom prane. Ovaj proces je važan korak na putu joge, zahtijeva život u službi i orijentaciju na život koji okružuje, zajedno sa kontemplacijom i meditacijom. Ovom zlatnom svjetlosnom tijelu data su različita imena poput suptilno tijelo, eterično tijelo, antahkarana ili sarira. Grubi, fizički, emocionalni i mentalni nivoj se također sastoje od etera, ali su to gušće faze etera. Zlatna svjetlost eteričnog tijela odnosi se na budino stanje. Izlazi iz lotusa srca i uliva se u dodiru čiste ljubavi. Ne treba miješati eterično tijelo sa tijelom duše. Nosač duše je kauzalno tijelo. Duša je pak nosilac duha. Eterično tijelo se sastoji od zlatne svjetlosti. Kauzalno tijelo se sastoji od dijamantske svjetlosti. Tijelo
koje svjetluca zlato je poput minijaturnog oblika tijela od krvi i mesa, ima iste obrise i karakteristike. Minijaturni oblik je inherentno fleksibilan. Može postati veliki ili mali, pa čak i letjeti. Možemo svjesno izaći iz fizičkog tijela sa ovim zlatnim tijelom, kretati se i vratiti mu se. Najvažniji aspekt ovoga tijela je da ono nadživljava tijelo od krvi i mesa. Živi mnogo duže, a tijelo dijamantske svjetlosti ima još duži životni ciklus, ali i ono ima svoj kraj. Ako smo izgradili tijelo od zlatne svjetlosti, tijelo od krvi i mesa može otpasti kada umre. Onda ga napuštamo u punoj svijesti i ostajemo u tijelu zlatne svjetlosti. Ovo se zove nirvana. Meditacija za vrijeme punog mjeseca nam pomaže da izgradimo eterično tijelo od zlatne svjetlosti. Kada se uskladimo sa energijama mladog mjeseca, usklađivanje se vrši u našem tijelu želja. Na taj način nam na putu pomaže usklađivanje sa ciklusima mladog i punog mjeseca. U naprednijem stanju gradimo tijelo dijamantske svjetlosti i oslobađamo se tijela zlatne svjetlosti. Tada smo u stanju svjesnosti zvanom paranirvana. Da bi se kauzalno tijelo rodilo u nama, mora se otvoriti ajna centar. Zato u ajni razmišljamo o dijamantskoj svjetlosti. Kasnije se možemo čak i osloboditi tijela dijamantske svjetlosti, jer je to još uvijek ograničenje. To se zove maha paranirvana ili uništenje Solomonovog hrama. Mi smo tada jednostavno samo duša koja je nosilac duha. Iskustvo duše je tada samo to ja jesam i mi doživljavamo vječnost. Svi veliki posvećenici ostaju sa Brahmanom kada se njihov zadatak izvrši. Prema božanskoj volji oni mogu ponovo preuzeti tijela da rade za dobrobit čovječanstva na ovoj planeti. Uzročno tijelo dijamantske svjetlosti je tijelo sjećanja. Također je poznato kao Vajra Sarira. Kroz njega osjećamo ja jesam. Ako mi kao ja jesam ostanemo nezavisni od drugih, doživljavamo to kao ja i drugi, ja i ti. Ovo ja jesam prikuplja znanje i iskustva kao i karmu od inkarnacije do inkarnacije. Karma na sanskritu znači akcija. Sve dok se naše radnje vrše sa ličnim motivom i radi rezultata, mi smo unutar kauzalnog svijeta u kojem nas uzrok i posljedica trajno vezuju. To je ono što nazivamo radnjama sa posljedicama. Ako stvaramo posljedice, moramo ponovo reagirati na posljedice. U svetim spisima postoji izjava: budite dosljedni, ali ne stvarajte posljedice. Život iniciranih nam daje pravi primjer bezrazložnog djelovanja. U njihovom djelovanju postoji samo jedno djelovanje, jer se nešto mora učiniti i to u skladu sa prirodom. Nema ličnog motiva,
nema želje ili neželje. Čisto iskustvo nije kauzalno, ne postoji zašto ili zato. Kada dijete pitamo zašto jede med, ono se nasmiješi jer još nije razvilo kauzalnu psihu. Možda kaže, zato što mi se sviđa, to je sve. Kao odrasli imamo mnogo razloga za sve. To znači da nismo spremni samo da doživimo. Iskustvo nema razloga. Prvo moramo biti sigurni da je motiv naših postupaka za dobrobit svih. Kasnije, kako napredujemo u meditaciji, također odbacujemo motive. Kada služenje dolazi iz duše, to je radosno i nema tužbi i zahtjeva. Radimo sve bezlično i više nemamo ličnih razloga za rad. Kao rezultat toga, kauzalno tijelo postepeno sve više i više slabi i samo se rastvara nakon odgovarajućeg vremenskog perioda. Kauzalno tijelo je pokrivač za dušu, baca mnogo svjetla, ali tada shvatamo da to nije ono što u suštini jesmo. Mi smo porijeklo hrama, a hram je samo jedno sredstvo pomoću koje gradimo. Zbog toga se kaže da će hram, kada se posao završi, ponovo biti uništen. Isus Hrist je rekao, mogu da uništim ovaj hram i da ga ponovo izgradim za 3 dana. Nije mislio na hram od kamena, već na kauzalno tijelo, hram Salamonov, i zna da ako je potrebno, može ga ponovo izgraditi svojom voljom. Nakon što smo rastvorili zlatno i dijamantsko tijelo, napuštamo i odvojeni identitet. Nalazimo se u stanju u kojem doživljavamo svjetlost svuda oko nas. Ovo je toliko blistavo svjetlo da više nije svjetlo, ne možemo ga definirati ni jednom bojom. Na ovom nivou ne postoji pojedinac, a preostaje samo jedinica multidimenzionalne laboratorije koja preko nas ostvaruje svoje ciljeve. Sam Gospod sjedi u nama, sa nama kao njegovo tijelo. Kao jedinica svijesti, puni smo radosti zbog toga. Hvala vam na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!